Dimi se iz stana, bio je poziv na prvu ovotjednu intervenciju. U stanu je ostalo jelo na štednjaku, a vlasnik je zaspao. Veće štete nije bilo, a intervencija je riješena provjetravanjem stana. Ponedjeljak se nastavio prometnom nesrećom u Krnjaku, gdje su vatrogasci došli kako bi osigurali automobil koji je sletio s ceste od mogućeg zapaljenja. Posljednja intervencija u danu bila je u Ladvenku, gdje je izgorio traktor s prikolicom na kojoj su bile bale sjena. Intervencija je odrađena u suradnji s članovima DVD-a Belejske Poljice. Idućeg dana gorio je kamion na autocesti kod tunela Sveti Markonov, vozač je uspio ugasiti požar do dolaska vatrogasaca. Istog dana u zgradi u Grabriku se osjetio miris benzina, no provjetravanjem stubišta intenzitet mirisa se smanjio. U srijedu samo jedna intervencija, otvaranje stana, no u četvrtak zato pet intervencija. Počelo je požarom otvorenog prostora, na Baniji je gorela trava koja je ubrzo ugašena. Olujno nevrijeme koje u večernjim satima zahvatilo šire područje grada zadalo je karlovačkim vatrogascima podosta posla. Tako su na Drežniku uklanjali drvo s ceste. U Draganiću su pak zajedno s dobrovoljcima vatrogasne zajednice općine Draganić uklanjali bor koji se nagnuo na kuću. Na Velikoj Jelsi uz pomoć DVD-a Velika Jelsa obavljena je sanacija krovišta kuće kojeg je vjetar otpuhao, a u Brezovoj Glavi se pak zapalilo stablo kojeg je ugasila kiša. U petak pak šest intervencija, većinom i dalje posljedice olujnog nevremena. Na Baniji je prvo uklonjeno stablo koje je prijetilo padom na prometnicu, a drugo se srušilo na osnovnu školu Banija. Saniran je još jedan krov koji je prijetio padom, zatim stablo koje se srušilo na kuću na Gazi, te stablo u Draganiću. Do kraja dana otvoren je još jedan stan na Luščiću. Subota je počela sanacijom masne mrlje s kolnika na autocesti Zagreb-Karlovac. Idući izlazak bio je na dojavu da se nešto dimi na otvorenom, no intervencija nije bila potrebna jer je u pitanju bio roštilj. Posljednji ovotjedni izlazak bio je vatrodojava u Gradskom muzeju, također bez potrebe za intervencijom. U prošloj emisiji uveli smo vas u priču kritičnih točaka na području grada Karlovca, tako da danas nastavljamo. Sa mnom je ponovno županijski zapovjednik vatrogasne zajednice Karlovačke županije, Goran Franković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Hoćemo odmah nastaviti dalje gdje smo stali. Jednu ležernu ljetnu temu. Ljetnu temu, da. Možemo. Možemo. Imali smo temu vezanu za otežan pristup vatrogasnim vozilima i tehnici. Znači, ono što si rekla, kritična točka, da malo radi uvoda ponovimo, nisu kritične točke. Nije toliko kritična točka kao što je naziv, novinarski naziv, nego su to mjesta koja se drugačije sagledavaju i drugačije se pripremaju vatrogasne intervencije i preventivno se djeluje da se otklone određeni nedostaci kako bi se ta kritična mjesta mogla prekrižiti. Recimo, više nije kritično mjesto, nego je standardno mjesto na kojem se može dogoditi izvanredna situacija. Samo vi imate onda drugačije malo vježbanu taktiku. Malo drugačije. Evo, to je ono što smo zadnji put pričali, danas nastavljamo. Ono što smo započeli je bilo niz javnih objekata i stambenih. Ovaj objekat o kojem ćemo danas pričati, prvi je osnovna škola Banija, koja definitivno jako u lijepom okruženju je. Moram reći da sam ponosan što sam bio učenik te škole. Jako lijepo u njoj školovati se i živjeti one učeničke dane. U ovom slučaju moramo upozoriti da je prilaz do samog objekta koji je novog tipa gradnje, moguć samo sa jedne strane. Znači, jedna strana, glavna strana je parkirališna strana gdje se ulazi u hol iz kojeg možemo razvijati lijevo i desno aktivnosti, može biti akcija gašenja. A u stvari, kada pogledamo, ni nije tako, ne čini se otežan pristup, je velik je parking, ali opet mogu tu su obično i parkirana vozila, pa vam tako znaju i smetati. Uvijek to gledamo iz okruženja dok je mirnodopsko vrijeme. Mi to gledamo sa druge strane. Kad bi se dogodilo da se zatvore promet, odnosno komunikacijski i evakuacijski putevi, tada se mora odraditi evakuacija više ljudi, u ovom slučaju djece, koja moraju proći kroz glavni ulaz.
Ako mi računamo da su učionice sa zadnje strane, vidite drveće sa zadnje strane, mi moramo imati pristup sa te zadnje strane ili razrađen taktički nastup kako ćemo evakuirati osobe sa tog, iz tog objekta. U ovom slučaju opet se ponavlja priča da imamo zadnju stranu koja je izuzetno lijepo uređena, izuzetno kvalitetno, okružje obrazovne ustanove, ali sa stajališta zaštite predviđa malo poteškoća gdje mi moramo obratiti posebnu pozornost. U dogovoru sa ravnateljem razgovaramo o tim temama, način uzbunjivanja i evakuacije, koji bi nam uveliko pomogao da do našeg dolaska svedemo sve na akciju gašenja. Ali kod akcije gašenja požara mi imamo poteškoće jer s ove strane, zadnje strane, nije moguć pristup za vatrogasne autoljestve, niti je baš jednostavno položiti cijevnu prugu za vanjsku navalu. Znači ono gašenje s visine je otežano. Opet se ponavlja priča da gdje postoji veći broj osoba, kao što je i u ovom slučaju sljedeća zgrada, odnosno sljedeći objekat je centar za dom za odgoj djece i mladeži na Baniji, koji ima dva objekta, znači stari tip gradnje u ulici Banija, prilaz samo s jedne strane, ali sami objekat i sama cjelina nije gotova samo s jedne strane, nego prilaz do tog objekta iz ulice Gaje Petrovića, gdje je pristup za vatrogasna vozila dosta otežan. To su uske ulice. Uska ulica gdje je, znate da je bila ambulanta, znači zgrada stare ambulante, znači zdravstvena ustanova koja ima relativno dobar pristup, ali sami prilaz za vatrogasna vozila i za vatrogasnu tehniku do dvorišnog dijela objekta nije adekvatan. Što recimo da požar se dogodi znači negdje odmah pri ulaznim vratima da ne može se evakuirati ljude van? To su sad posebne situacije. O tome smo pričali da taktički nastup zahtjeva razmišljanje o izvanrednim situacijama, a ovo je jedna od tih situacija. Šta bi bilo kad bi bilo? Mi to moramo razraditi i sa osobljem, odgovornim osobama tih ustanova ili vlasnicima objekta ili korisnicima objekta gdje naglašavamo da svaki taj prilaz da li poboljšaju, da li oslobode od vozila koja se nalaze znači, na tom prilazu, koja su nepropisno parkirana. Znači, tu cijelo vrijeme treba raditi edukativno sa... I preventivno. Zato su i vježbe evakuacije i dobre. I ova emisija na posljedku takva. Ono što smo sljedeće gledali, jer ovo je zona Banija koju smo obuhvatili kroz par objekata, ovdje je jedan niz kuća u ulici Banija koje imaju interesantne prilaze. Znači, sa vanjske strane ulice Banija imamo relativno dobar pristup i gašenje požara i evakuacija sa vanjske strane je standardan. No, međutim, u unutrašnjosti, kroz prolazom kroz ovaj haustar imamo niz stambenih objekata koji se nalaze u dvorišnom dijelu. Mi možemo prići, znači isključivo unutarnjom navalom, vršiti aktivnosti kroz ovakve uske prolaze. Znači, to su haustari koji nisu predviđeni za prolaz vatrogasnih vozila. I objekt koji se nalazi u dvorištu je iste veličine kao i ovaj na strani ceste, znači na strani glavne ceste. I teško je da možemo reći da je to sve normalna situacija. To je izvanredna situacija gdje ne možete ju promijeniti, jer to su objekti koji su izgrađeni po onom starom sustavu, po objekti stare masivne gradnje. Obično su tu veliki rizici od požara, jer imamo dosta često pojavu požara dimovodnih kanala zbog trošnosti, zbog neodržavanja. Sve se to povezuje sa situacijom u tom bazenu. Znači, imate ljude koji nisu u mogućnosti održavati taj objekat. Financijski nisu u stanju plaćati pričuvu i niti ih ima dovoljno da bi održali. A održavanje starog objekta je izuzetno zahtjevno. Pretpostavljam i stare instalacije
su u pitanju. Da, da, sve to govori o tome da i stara gradska jezgra je na isti način organizirana. Teško da se tu neke promjene mogu napraviti, zato se to naziva po vama kritično mjesto. Ono što je dosta interesantno je sljedeća pozicija, a to je blok stambenih zgrada u ulici Tina Ujevića, gdje imamo pet visokih stambenih objekata, rekli smo iznad 22 metra, i gdje otežan pristup za vatrogasna vozila je definitivno evidentiran već i ranije. I tu zbog samog koncentracije stanara na mikrolokaciji imamo povećan broj automobila i moralo se naći rješenje za parkiralište. E sad, imamo rješenje kako pomaknuti vozilo, ali teško je proći kroz ulicu ako je ona jako, jako sužena, jer su gabariti ovih vozila za spašavanje s visina puno veći. I radimo na tome da sa gradskom upravom nađemo model da se izmjeste ta vozila koja nam smetaju. S druge strane, imamo prsten oko tih visokih objekata, ali imamo unutrašnjost gdje izlaze evakuacijski putevi. Znači, evakuacijski putevi samog stambenog visokog objekta je u jednom parku gdje je i dječje igralište i gdje nije definitivno moguć pristup za bilo kakvo vatrogasno vozilo. Ali postoji evakuacijski put unutar same zgrade, odnosno objekta, vidjeli tako smo, je, ali tako je. Ono što smo već i ranije pričali u našim upozorenjima, jasno, nisu prohodni. Da li su prohodni, nisu, ovisi o stanarima. Znači, oni sami stanari koji žive u ovim objektima bi trebali razmišljati da im se može dogoditi izvanredna situacija baš u situaciji kad najmanje o tome razmišljaju. I na najvišim katovima. I na najvišim katovima. Ali nije problem kad se događaju i na najvišim katovima, nego može nastati požar u podrumskim prostorijama gdje nastaje panika i evakuaciju treba izvršiti po cijeloj vertikali, znači kompletnu zgradu treba isprazniti. Najčešće je podrumski stan problematičan, ali u ovim kadrovima vidite ako je tu samo smještaj nekakvih objekata, nekakvih nepoželjnih objekata tipa rublja koji se suši. To nije problem. Ali ako su zatvoreni ti, zakrčeni evakuacijski sa većim predmetima, jednostavno ne možete očekivati da će taj stanar biti siguran. Zato treba apelirati na predstavnike stanara tih pojedinih zgrada da to rade zbog svoje sigurnosti. Ovdje gledate ove snimka ovih pet visokih objekata sa unutrašnje strane, znači unutrašnjeg dijela gdje se nalazi igralište. Ovo bi bila idealna pozicija da možete dovesti vatrogasno vozilo. No, tu vatrogasno vozilo ne može prići. Ne samo zbog ovih drveća i zelenila koje je posađeno, nego i zbog samog terena. Jer dalo bi se napraviti, to je jedan model koji smo predložili gradskoj upravi, da se dječje igralište ne uništi, a da se pritom stabilizacija prostora, da zelena površina bude takva da trava i dalje raste, ali da bude moguć pristup vatrogasnim vozilima i u doba kad nije ovako sušno vrijeme. Sada ćemo to izvanredno i napraviti. Ali zbog gabarita tih vozila, zbog težine tih vozila, moramo raditi na isključivo na vanjskoj navali i to s vanjskog dijela, sa vanjskog prstena koji okružuje ovaj stambeni blok. Ne. Za svaki taj objekt postoji kod nas zapisnik o nadzoru, kontroli mjera zaštite od požara koji smo proveli. Mi smo upoznati sa stanjem u kojem se isti objekti nalaze i sada svaki puta govorimo da bi bilo poželjno da se neke stvari poboljšaju. Opet je
veliki problem što predstavnik suvlasnika, predstavnik stanara u visokom objektu mora naći visoku razinu suglasja za razliku od onih gdje postoji puno niže. Znači, suglasje mora postojati na visokoj razini. Znači, u ovom slučaju bi bila suglasje ako bi netko došao sa strane, znači treća osoba, to je nadzor, inspekcijski nadzor, i rekao to mora biti tako, onda bi to moralo se presjeći. Ovako, mi apeliramo samo dobrom voljom tih stanara da si pokrenu uređenje tog prostora. Upravo to je najviše u stvari i zbog njihove zaštite i sigurnosti, a ne zbog ostalih, jel? Da, tako je. Čitam ovdje dalje da ne remetimo redoslijed. Govorili smo o crkvi Gospe Snježne na Dubovcu. Sakralni objekt, posebna priča. Inače, kao objekt koji je svrstan u posebnu kategoriju. Svi sakralni objekti su u Karlovcu popisani i gledaju se sa posebnog požarnog stanovišta. Da li je ugroza od požara kod njih puno manja, ali u slučaju da se nešto dogodi, vrlo nam je bitno da je pristup oko samog objekta ispravan. Ovdje je baš posebna problematika. Ovdje je posebna problematika. Znači, to je obično visoki objekat koji ne možete unutarnjom navalom riješiti. Znači, on je sam po sebi iznutra visoko, nema etaže. I vi morate rješavati, obično su to krovni požari koji mogu nastati, da li zbog starih elektroinstalacija, da li zbog groma, udara groma, to se najčešće događa. A u ovim slučajima... A još je pristup gotovo u potpunosti onemogućen, znači, uska, strma cesta. Opet govorimo o kritičnom mjestu. Ne samo kao objekt, sakralni objekt, nego i kao objekt koji se nalazi na nepristupačnom mjestu. Znači, ovo je za nas evidentan problem na koji moramo posebnu pozornost obratiti. Ovdje je prilagođeno za pristup vozilima, ali ne i vatrogasnim vozilima, jer današnji gabariti vozila baš i nisu takvi kakve su se ovdje predvidjeli. Ovdje je za nekakva osobna vozila i tako pješačku stazu. Dalo bi se iskoristiti puno, puno kvalitete. Koje je rješenje? Rješenje bi bilo da se postojeći prilazi rekonstruiraju, definitivno. To su, da se prilagodi, a do tada se mi moramo prilagoditi uvjetima na terenu. I uvježbavanjem određenih postupaka odrađujemo za sada intervencije, ja se nadam, kvalitetno. Objekt koji je sljedeći je područna škola Dubovac, koja se nalazi u istoj zoni i koja zbog lošeg pristupa, znači opet govorimo o obrazovnoj ustanovi, novog tipa gradnje, ali sa još otežanim pristupom za vatrogasnu tehniku. U tom slučaju, u ovom slučaju, znači ove škole, nismo u mogućnosti prići sa vatrogasnim vozilima i izvršiti evakuaciju, a objekt još ima kosi krov. Da li je unutra uređeno ili nije, to sad nije bitno, nego nama objekt sa kosim krovom je poseban problem. Za razliku od osnovne škole Banija, koja je imala ravni krov. Znači, ne postoji nekakav mogućnost, znači rizik da će u tavanskom prostoru izbiti požar. U ovom slučaju vidite strma ulica, pristup isključivo za osobna vozila. Uska ulica, i to je nešto što malo treba razmišljati, da stotinjak djece koje se nalaze unutar tog objekta u dopodnevnim satima bi trebali odraditi vježbe evakuacije i spašavanje, ono kako već nalaže zakon. Nije na kraju, nego smo među zadnjim objektima, ali vrlo bitan objekat je objekat opće bolnice u Karlovcu. Znači, sama zgrada ima kompletno zaštite, ima cijelu službu zaštite od požara, vrlo kvalitetno riješeno. Imaju dobrovoljno vatrogasno društvo u sklopu, to je jedino vatrogasno društvo koje djeluje unutar gospodarstva, ali za potrebe izvanrednih situacija angažira se javna vatrogasna postrojba i vatrogasna služba grada Karlovca. Mi se pripremamo za ovakve
može biti na situaciji, ali to su posebni uvjeti. Znači, vi ne možete računati da ćete prići tom objektu, da ćete samo tako ljude uputiti negdje, nego vi morate izvršiti evakuaciju po svim standardima koji su u svijetu primjenjuju za zdravstvene ustanove. Posebno je situacija sa bolnicom, jako puno i pacijenata, nepokretnih osoba, opet, teško znači, pokretnih, ne da Bože situacije hitnih operacija. Tako je. Znači nešto mora postojati, ali oni imaju jako dobru organizaciju zaštite od požara i sami barijere, ne barijere, nego su to bili sektori, požarni sektori, su određeni u standardu u skladu sa zakonom. No, kad se dogodi požar u jednom požarnom sektoru, mi ga možemo ograničiti da se ne širi, vrlo kvalitetno, ali moramo djelovati na taj sektor. Ono što je u toj bolnici problem, što postoji veliki broj nepokretnih osoba i nepoznate, znači velika je površina bolnice gdje ne možete tako jednostavno se kretati u površini od 200 kvadrata i od 2000 kvadrata na 3 etaže. Komunikacija u ovim uvjetima je, u redovnim uvjetima je sve super određeno, naznačeno. Mi razrađujemo sa općom bolnicom i sa službom, više puta radimo određene vježbe, to nam je vrlo bitna stvar da oni sami su upoznati sa mogućnostima vatrogasne službe da bi mogli kvalitetnije djelovati u takvoj situaciji. Ono što je bitno za reći da u bolnici je taj sustav se cijelo vrijeme unapređuje i da tu neće biti problema od pojave požara, ali moramo se pripremiti. I na kraju imamo blok stambenih zgrada u Nemičićevoj od 18A, B i C. Na tim objektima nije moguće prići objektu sa stražnje strane iz ulice Domjančićeve, jer prepreku predstavljaju parkirana vozila i drveće s niskom krošnjom koje se nadvija iznad samih prilaza. Znači, on je tipičan, standardni problem. Uvijek. Znači, opet sam pročitao standardnu proceduru. Drveće nije problem. Drveće se da i ukloniti, grana se da, ali vozilo koje je nepropisno parkirano, znamo da postoji gužva, da bi svako htio parkirati pred zgradu, da bi bilo to najpovoljnije. Ali može, postoji, tako je, da postoji parkirališna mjesta koja su obilježena, a ne koriste se za tu svrhu. Znači, tu nema druge nego represivnim mjerama prisiliti neodgovorne stanare ili one koji posjetitelje da koriste stambeni, odnosno da koriste parkirališni prostor adekvatno. Svako to vozilo koje se parkira na primjerenom mjestu stvara nam problem. Jednostavno više ne možemo prići, prilaz bi trebao biti idealan nekakvih 12 metara od zgrade. Ali ako idemo dalje, tada će nam doseg u visinu za vatrogasne ljestve ili platformu biti skraćen. Znači, nećemo moći djelovati na višim objektima, na višim katovima. Ono što je bitno za reći u cjelini da pokušavamo kroz ovakve emisije, stručne, edukativne i emisije koje imamo u našim planovima, koje nisu to emisije, to su više edukacija pučanstva, kroz naše kontakte, direktan nadzor u stambenim jedinicama, pokušavamo dignuti svijest naših građana da vode brigu o zaštiti i spašavanju zbog sebe, a ne zbog nekoga drugoga. I to nam je osnovni cilj. Upravo neke stvari se i mogu riješiti u suradnji, rekli ste sami, sa gradskom upravom, ali za većinu stvari bi i stanari, korisnici stambenih objekata i njihovi gosti na kraju krajeva trebali voditi više račune, više brige, ono baš kad smo se dotaknuli parkirališnih mjesta i evakuacijskih puteva. Znači da ih održavaju, da ih ne zakrče sa nepotrebnim, nepripadajućim objektima. Ovo što smo sada pogledali, znači rezime ove dvije emisije bi bio da smo utvrdili
neke probleme. Znači, iz ovih kritičnih pozicija smo sad utvrdili neke stvari. Ivana je naučila nešto više, sad će Ivana predložiti temu evakuacijski putevi. Evakuacijski putevi različitih tipova, različitih mogućnosti i različitih problema. Pa ćete vidjeti onda na šta sve naši građani dođu, na kakve sve ideje, da sami sebi skompliciraju život zato što nisu poštivali ona pravila ili projektant. Kad je radio objekt, on je predvidio mjere zaštite od požara i zaštite i spašavanja. I to je tako odrađeno. I to je odrađeno građevinski. Ali se ne održava. Puno je odrađeno što se tiče projektiranja i građevinske izvedbe. I onda kad dođe se u fazu korištenja, onda to više nije u funkciji. Zato jer krajnji korisnik zbog kojeg je građen taj sustav je neozbiljno shvatio svoju ulogu u tom objektu u kojem živi. Koju u većini stvari nitko ne razmišlja dok se ne dogodi, znači neka izvanredna situacija. Dok je sve u redu, to tako funkcionira. A onda se tek shvate nedostaci koliko je zapravo bitno to samo održavanje posebice evakuacijskih puteva, kada se znači dogodi neka izvanredna situacija, kada on baš zatreba pa nije prohodan. Mi smo, vjerojatno, znači ćemo gledati, sad smo ušli u Europsku uniju, sad će se nešto promijeniti. Pa neće se baš promijeniti. Narod je takav, znači narod, dok mu se nešto ne dogodi, kaže nekom će se drugom ne dogoditi. Onda neće baš meni. Da, neće baš meni, ali zato postoji služba koja se time bavi i koja mora utjecati. Mi nismo u ovom slučaju ovdje zbog represivnog djelovanja, nego savjetodavnog i kontrolnog. Znači, ono što će se događati u sljedećim mjesecima je izrada plana zaštite od požara na temelju ovih elemenata. Gdje koji ćemo, su procjeni ugroženosti. Tako je, znači, to će biti nešto manji dokument, ali će opet biti dokument u kojem ćemo navesti kako ćemo nešto riješiti. Znači, riješit ćemo to na jedan ispravan način. A jedna od bitnih stavki je da uvedemo da gradonačelnik donese odluku o provođenju kontrola mjera zaštite od požara. Kontrola mjera zaštite od požara će na neki način uvjetovati građanstvu da ih se kontaktira i da su obvezni saslušati gradsku upravu šta im začiniti. Možda to financijski ne košta puno, možda neki put i puno više, ali dajmo najprije riješiti ono što ne košta ništa, nego samo organizacijski i već će nam biti puno, puno bolje. A i s druge strane, bez obzira na to koliko košta, ona materijalna šteta može biti i puno gora. Tako. Evo. To je to. To je to za ovaj. To ćemo zaključiti. Jasno. Za kraj emisije pogledajte savjet. Bavili smo se različitim prostorijama u građevinskim objektima, različitim industrijskim postrojenjima. Opet ćemo se vratiti natrag na stambene prostore i prostore koji nam služe kao skladišta u pogotovo u visokim stambenim objektima. To su podrumski prostori koji često puta budu namješteni, odnosno u njima bude uskladišteno dosta neprimjerenih stvari koje nisu za te prostore. Radi se naime i o lako zapaljivim tekućinama, radi se i o stvarima koje načelno ljudima ne trebaju, predstavljaju otpad, ali u određenoj situaciji, pošto su to određena požarna područja, odnosno požarni sektori koji nisu odvojeni, odvojeni su drvenim pregradama, stvaraju vrlo veliku opasnost za gasitelje. Zato bi bilo dobro da pregledamo te naše prostore u koje često ne ulazimo, ali da izbacimo stvari kao otpad i da ih očistimo od nepotrebnih stvari. Posebno bi apelirali na one koji posjeduju minsko-eksplozivna sredstva zaostala iz Domovinskog rata, da poštuju upute policije i da ih predaju na adekvatno mjesto jer za to neće biti kažnjeni, a nama kao gasiteljima stvaraju velike probleme i veliku opasnost.